Ne mogu da naravno šta me priča. Priča, ajde. Tišina, već kad pričaš da nije te boli kura. Tišina, molim vas, ajde. Šta sam loše uradila? Što? Pa znaš kako, Mićo, i to što sam bila uhapšena, tu nisam ja ništa loše uradila. Bila sam sa momkom koji se bavio tim stvarima. Pogrešno vremena, pogrešno vremena. Stefane, molim te. Dajte da završim. Čini ko da kaže? Pa dobro, ja nisam mogla da utičem na to šta će onda radi u životu. Naravno, ali normalna mlada devojka bira s kim će se zabavljati. Valjda mama i tata te nauče, nemoj s ovim oni. Ni ona to posle 2 godine sada. Jao, ja ti naivni, vi ne znate. 2 godine zabavljate s nekim... Nekaj da čujemo šta nima da kažemo, poslije komentar što je. Šta sam loše uradila protiv zakona? Evo, protiv zakona otvorila sam salon, nisam ga registrovala i onda me je neko prijavio, došao mi inspekcija. Ko je loše stvari što kaže da se znaju, a da te je kurac boli? Maloletna imala počinjenja. Pa ja mislim, to što ja pričam, to sam rekla, na primjer Mimi, ne znam kome sam rekla, za tu jednu stvar konkretno što mislim, ja tu nisam ništa loše uradila, to je stvar koja se meni desila, koja može, pa o tome ne želim da pričam. To je jako bitno. Pa ispričala si njoj. To je najbitnije, njoj si ispričala. Ispričaj sad i nama da nam ne bi ispričala ona. Ne, pa boli me uvo ako ona ispriča. Ne, samo kad pričam na te stvari, mislim konkretno na tu jednu stvar koju ona zna. Dobro, čišćena bila do sada, a sve kaže to što je problem. Pa ne. Šta nećeš da kažeš? Nevni problem. O čemu se radi? O stvari za koje nisam ja kriva, koje se meni desila u životu. Pa kaži. Dečko, napravio štek kod tebe, šta? Ako je nešto lično, ne. A lično, onda nemoj praviš greške koji ja. Ako je nešto što si doživila, ne. Ne, nešto što mi se desilo. Nije da sam ja nešto uradila ili da sam ja nešto radila. Ja govorim sam što ti uradila, ne to što desilo. Ne, a to, eto... To da si drugarici napravila problema. Najveća stvar koja mi se desila to je da sam bila uhapšena tad sa tim momkom, a ovako, apsolutno ništa. Nisam imala uopšte neke probleme. Lično što se tebi desilo. Ja znam, meni si to prišlo tako, nisam imala neke probleme. Ne, to ne. Možda ili biti hapšena, ako ili je hapšena, ili si hapšena ti, ti možeš da bude privedena. Da. Informativni razgovor. Pa bre, pusti je posle 2 sata. Ili ti privedena kao građanin i to je to. Vi mješta totalno termine, evo te hapšena, za šta si hapšena, za šta si onda odsuđena? Koje kazneno djelo su radili? Onda si provedena na informativni razgovor radi momka s kojim si zatečena. Zato što sam se tu zatekla sa njim i prosto sam samo rekla šta sam imala. Stefane, pitanje za tebe, kraj. Neki dan si za tebe, Stefane. Traži za tebe. Neki dan kada je bio bila neka mišlja, ne znam sad, da li su bili pitanje ili klipovi, mislim da je Mensur bio u žiži, tada bila je svađa rasprava, ti si u jednom momentu eksplodirao. Rekao sam neku rečenicu da ti je više pun kurac nekih stvari. Šta si desilo tu? Pa kad bi me, brate, podsjetio tačno šta ja bih rekao. Mislim, sunio šakom od 100, rekao dok li viš ovi pojedinci ovdje mogu da... A, što se popalili na kraju... Da. Šta je to tebe toliko isprovociralo da ti toliko u tom momentu planiraš? Pa zato što sam vidio onako malo... Sam usetio neku nepravdu na njegovoj koži gdje jednostavno svi su počeli, skočili su svi, gdje ga provociraju na fizički kontakt i onda jednostavno tome malo onako, malo sam se smorio zbog nekih ljudi od kojih to nisam očekivao. To je bio tu Dino, ne znam ni gdje je Dino sad. Evo Dino je tu. Evo, tu sam. Da, bio je tu Dino gdje eto, on sad nešto počeo da psuje na kraju ovog realitija gdje mu uopšte to ne treba, bili su dobri. Jednostavno vidi da je dečko u crvenom gdje nije trebao, znaš, ono, mogo je da odreaguje baš onako katastrofa i da sebi napravi problem, tako da... Ne znam, mislim da ljudi koji do sada nešto nisu govorili i komentarisali, mislim da trebaju najnormalnije da komentarišu, a ne da izazivaju na fizički kontakt ili sada nešto da pokazuju da imaju neka muda ili ne znam nija šta. Ako do sada to nisi radio, budi normalan do kraja, komentariši naravno najnormalnije neke situacije, ali... Ne samo Dino, nego isto tu pojedini ljudi koji su upalili sad imaju pravo, kažem opet, nije da nemaju pravo, imaju pravo, samo eto mislim da to me samo iznerviralo i jednostavno sam vidio da je njemu bilo krivo i zbog Dina koji ga je u tom nekom trenutku, nije ga on izdao. Nisam ga izdao, bravo, upravo to. Nisi ga ti izdao, ne kažem za to. Za to ne kažem ništa. Ja da sam vidio da je on gledao, ja bih rekao da je gledao. Tako da uopšte ne smatram da ga je izdao Dino, nego jednostavno... Nisam vidio. Jer meni Mina rekla, vidi što me gleda. Ja nisam rekao, vidi Mensur te gleda. Da, jer znaš kako, mi ovdje... Pogled možemo da protumačimo na razne načine, razumeš? Kada neko gledaš konstantno, onda te ja sad gledam čovjek konstantno. A kada si mi tu u nekom videokrugu gdje ja pogledam slučajno u tebe, to je nešto drugo. Kad se desi pogled. Kad se desi, tako da su oni mogli da uhvate taj pogled koji se desio, što ne znači da je on blenuo u nju cijelo večer i jednostavno eto... Što se tiče tog fizičkog, ja nikog ne izazivam na fizički, nisam htio njega i vidio sam da je u crvenom, već jednostavno ja kad sam ustao i rekao... Pičko mala... Ne, to je bilo drugi put. Nije to bilo... Ja sam se za taj put iznervirao. Nije, ti si se iznervirao na prvi put. Ne, za taj put je to bilo. Ja mislim da se na prvi... Jer ja sam tu došao, on je počeo odmah mene vređat. Ajde, govnar, ovako, onako, potrone, šta još, ne znam ti šta mi još izgovorio. Kurva male, tako nešto. Jednostavno, svako ko želi nekoga diskvalifikuje 3 mjeseca pred kraj realitija. Dobro. Ne smatram ga za dobrim čovjekom. Ne zakažem da si to ti, nego bilo ko od nas da nekog izaziva sad pred kraj kada smo svi tebra... Nisam ja njega izazivao, ja sam sam njemu odgovorio na prozivke njegove. Ja ne kažem da je on isto prema tebi postupio... Bravo, oni Milca su ti koji su prvi mene uvrijedili. I to su svi čuli. Kao što sam ja. Ja nikad nisam prvi ustao i rekao je pičko jedna. Ali Dino, zato što on od tebe to nije očekivao, ti si mu vjerovatno jedno od najvećih razočarenja. Jer u prostoriji 404 pogleda je nešto da se susretnu. Znaš što je bila situacija kada smo Mića, Mensur i ja pričali da je postoje ovdje ljudi koje možemo da nabrojimo na obe šake, da mu misle dobro, da mu ne misle loše onako kako on misli. Ti si bio jedan od njih koje smo nabrojali. Razumeš? Na 10 prstiju. I onda poslije svega toga... Jel' tako bilo čovjek? Ja trebam... Ti si ga nabrojao. A jel' ja trebam onda lagat nešto što nisam vidio? Ne, znaš čemu je stvar? Stanite, mešate, opet si omašio si temu, Dino. Kad je drugi put bilo, kad je neko ponovo rekao da je Mensur gledao, ti si skočio i rekao što njima ne kažeš, a meni si rekao za njih možda ga ne zanima, nije toliko dobar, u tebe se možda razočaruje, nije očekivao tebe. A također sam ja isto to vidio. Ti si onda isto i rekao si, kaži njima. A ovo prvi put nije da skačio tako na mene. Nije prvi put. Nije prvi put. Jel se sjećate se frizerskog? Slažem se. Nije prvi put. Ovo je već, ne znam koji, drugi, treći put da on tako skoči na mene da mi izvrijeđa. Vi ste i na samom početku ovog realitija imali kad je Ante bio tu i to. Bravo. I onda i kod frizerskog i ovo je sad. I ovo je prvi put da sam maltene ja njemu kako treba odgovorio. Da, ali eto, mislim da si i pre ovog vašeg sukoba, onda kada su te svi napali da nemaš svoj stav, da nemaš svoje mišljenje i ne znam nija šta, tad si ustao i naveo si njega, čisto da pokažeš ljudima kako si ti, eto, naveo njega za ne znam šta je to bilo. Zašto? Da. Posljednje glasanje, ne ovo sad, nego prošle nedelje. Krivo Ljubac, nije nešto. Također, a vidim, tako nešto, nema. A vidi, kad je bilo... Kukavica, da. Kad je bilo... Kukavica je koristio. Kad je bila situacija, ono što sam... Da, i on je naveo Mensura da je kukavica zato što ne smije da prihvati ono što Mina ovdje iznosi i ne smije da... Ja sam samo naveo da je kukavica da što ne smije porazgovarati sa Minom. Okej, nema veze, nisi ti... A što se tiče toga, ono što sam pričao prvi dan kad je Mina ušla, pa kad sam izvansirao, pa kad je on 5 dana okretao glavu od mene. 5 dana, ja mu ništa nisam tad rekao, razumiješ? Niti sam ga ni jalo, ni šta je, ni u čemu je problem. Ja sam očekivao da će on doći. Već on jednostavno došao, Đasi opet izdareviću nakon, ne znam koliko, kad je shvatio da tu kao... Okej, za mene svako ima pravo da izaziva ovdje, čomi... Miki si bio javio. Ne, ja ne izazivam na fizički. I da radi šta god hoće, ali jednostavno za mene su to, da kažem, loši ljudi, jednostavno nisam... Ali vidi, ja nisam izazivao na fizički. Kako, brate, nisi pičko mala, vamo tamo, pa malo... Ali on mene prvi vređao. Verujte mi da neke reči su gore nego da mi neko priđe, da mi se unese u facu. A čekaj, izvini, kad bi tebi neko govorio, ne znam, da si govno, slina, da i slina mi je govorio, njih dvoje zajedno kad bi te vređali, ti bi šutio. A kad je to bilo? Pa tad kad su oni mene prvi vređali. I Milica i on zajedno. Dobro, eto, možda... Kad ekstra? Šta? Šta pričam? Da, ali ovo prvi put kad se njega vređali, to je bilo pre par mjeseci. Ma šta ti je sad pričam o situaciji? Šta ti je? Ne, opet, slušajte me dobro. Evo vidi. Ja ne pričam španski. Prva situacija, da, u redu. Druga situacija, kad su drugi ljudi, znači ja znam o čemu priča Stefana i ovaj ne mogu da se sede kaže. Znači, druga situacija je, kad su drugi ljudi naveli Mensura da je gledam minu, ti ustaješ odande i kažeš što sad njima ne kažeš. Pa normalno da ću ustati zato što mi je bilo krivo. Da. Zato što samo skače na mene. Pusti da završim. Gledajućemo je stvar. Da, ako ste bili dobri, da, njega je, na primjer, više zabolelo, kao što i tebe zabolelo te reči s njegove strane, ali njega je zabolelo što si ti morao to da kažeš ako si mu drug. Mogu skazati, nisam ni vidio, otkud znam, rekla mi Mino, ali otkud ja nisam zagledao. Kaki drugovi, rekao mi čovjek na ovim nominacijama, rekao mi, ok, tu smo u prolazu, ali nemam lijepo mišljenje o tebe. U redu. To da, bilo je na... Jel' tako rekao? Slažem se. Ja sam s njim, ko što kažem... Čekaj, nisam završio, ne pravdaj se. Da, jesi ti... Ali ti znaš da si... Ajde, ajde, pa ću ja mi. Za prvu situaciju, da. Jeste Mensur tebe izazvao i rekao ti te ružne reči. Da, tebi to onda ostalo što drugima ne kaže, a tebi rekao. Ali i njemu on nije očekivao od tebe da ti reći i u tome je cela priča. Prvi put je on kriv, drugi put si ti. Pusti, rekao tebi, to se vidi, da drugima nije. To ljudi vide, eto, razumeš? Da, ispada da si se malo Dejanu tu ušlihto. Iskreno, i posle one igrice sa stolicama, pivo si mu dao gde je on, pre nego što si ti to osvojio, čak se i pobunio što ste vi ostali tu da budete posljednji, a ti si mu na kraju dao pivo i na kraju... Ja nisam ni vidio da sam bunio. Meni je Dejan rekao što se tiče igrice, i tebi sam mogao izvući, uzeo sam i tvoju stolicu, ali kad sam vidio da si ti, nisam ti joj izvući. Tako je meni rekao. Znači, on je, kad sam ja igrao, on je bio iza mene. I krenuo izvući stolicu moju i kad je vidio da sam ja pustio stolicu. Tako je meni on rekao posle igrice. A to što sam ja njemu pivo dao, jednostavno ne pijem Ramazan, ja sam najbliži sa Mateom, Mateu jednu i Dekiju dao jednu. To nije nikakve veze da se ja šlistam nešto Dejanu. Ovo što se tiče mine i Mensura, Dejan, mislim da nije nikakve veze s tim. Ovo što je se desilo za stolom. To nema nego... Razumiješ? Dobro, i Dina je zabolelo što drugima nije rekao, a ne ja je odrekao tako. Jes, pa zato sam i reagovao. Ko što je Mensura zabolelo, što je nije očekivo Dina. Nisam rekao da je Mensur cvečka, razumiješ? Niti bilo šta. Čak sam i pogrešio što sam skočio jer je Matea bio u pitanju. I to sam posle skonto jer je Matea onda ispada da... Dobro, mi ne znamo, možda nagađamo. Ti da možeš to da misliš, ti bila Sigmund Freud, ne budala u realitiju Irma koja se javlja celu od za reč, a ne daju joj reč. Ja pretpostavljam da je... Drugo je, ljudi iz pretpostavke mogu da izgube glavu. Zbog loše pretpostavke. Postoji nešto kad si siguran... Bebiće, za tebe pitanje, Bebiće. Još nisam čuo pozitivno to pretpostavljeno. Bebiće.